Ok, ljudi, jeste ponijeli patike? <laughs> ako, ako, niste ponijeli patike, džaba nam trčanje onda. Ali mi ćemo danas trčati ovaj, duhovnu utrku. U biti, duhovna utrka, duhovna utrka vam nikad ne prestaje. Ne? I ne bi nikad trebali skidati te patike. Uvijek, uvijek su, bi trebali biti na nama. Ovaj, ovaj. tako da, ajmo mi krenuti, a. Idemo mi da krenemo idemo start kaže ovdje da ne bi jer kad krenemo pričati koji koj dođemo ovdje onda to krene, ljudi se počnu znojiti <laughs> počnu gubiti kilograme i tako svašta se dešava kalorije ok trčiš li svoju utrku imamo li odgovor na ovo ili <laughs> ok Svaki atletičar koji dođe na stazu nije došao samo da bi vidio kako je lijepa staza nego jednostavno trči svoju utrku. Okay. Svaki se nalazi u svojoj stazi, svaki atletičar se nalazi u svojoj stazi. Ispred sebe ima cilj, želi pobijediti i želi osvojiti nagradu. Teži da stigne prije drugoga. Znači, teži da stigne prije drugoga. Dok trči, znači ne gleda osobu pored sebe. Njegov fokus nije osoba pored njega, njegov fokus je naprijed. On jednostavno skoncentriran je na ono što je ispred njega. Ne što je ono pored njega, ne što je ono iza njega, nego ono što je ispred njega. Jer želi to dostići. Ok. Znači, fokusiranje. Ne trči uzalud ne trči u prazno. Nije došao tamo na stazu pa se vrti oko sebe. I u toj utrci ono što je ključno i što je bitno daje sve od sebe. Znači maksimum. Znači daje cijelo svoje biće uključeno u to. Cijelo svoje biće. Njegov duh, dušu i tijelo uključuje u to. Nije djelomično, nije polovično. Sve šta ga smeta ili ometa ne želi uopće da, da bude prisutno tada tu okay. naporno je trenirao za tu utrku i ne želi propustiti priliku koja mu se pruža jer samo jedan uzima nagradu samo jedan uzima ok samo jedan uzima i poput ovog atletičara i mi trčimo svoju utrku, ali ona je duhovne naravi. Mi možemo se stvarno baviti fizičkim, znači trčanjem što je dobro i za tijelo. I to je ok. Ali trčimo duhovnu utrku koja ima vječni utjecaj. Vječni utjecaj. Ok, vidit ćemo to poslije. Pozvani smo u utrku za kraljevstvo nebesko. To je naša utrka. Jer nas je šta? Smo mi zabrali sami sebe, nismo. Nego nas je Bog predodredio i Bog nas je pozvao za to. Za njegovo kraljestvo da počnemo trčati. Kakva je to čast i privilegija? Još prije postanka svijeta, On je to predvidio. Za tebe i mene. Da trčimo za kraljestvo nebesko. Čast i privilegija. Kad razmišljamo o tim stvarima, koliko to jednostavno podiže naš duh s obzirom šta se dešava u našim životima. Ako skrećemo svoje misli samo na ovo zemaljsko, većinom puta smo obeshrabreni. Ako skrećemo svoje na misle misl ono što je nebesko, ono što je vječno, to nas ohrabruje, to nas potiče da nastavimo utrku, da nastavimo trčat. I ono iza leđa ti govori, ne odustani, ne odustani, ne odustani. To je glas koji će ti uvijek govoriti, nemoj odustati, nemoj odustat. odustat Biće pritisaka, bit će teško, nemoj odustati, nemoj odustat. S tobom sam, s tobom sam. I uvijek ću biti sa tobom. Nemoj odustat. Nemoj odustat. Mnogi ljudi fizički jednostavno možda ne odustanu i danas su ovdje, ovdje, ali jednostavno unutra, unutra su odustali nemaju više snage, ali postoji obnova i mi trebamo doći puno puta kod Boga da nas Bog obnovi, da nas Bog podigne do jače našeg unutarnjeg čovjeka, jer želimo ići naprijed, želimo trčati, a vidjet ćemo poslije da zašto trčimo. Ej, pa nije to trčanje uzalud. Nije kršćanstvo i ono kako nas je Isus Krist pozvao uzalud. Ok. Izabrani smo tu utrku prije postanka svijeta. Slušajte ovo, prema njegovoj ljubavi. Prema njegovoj ljubavi. On je prvi ljubio nas. Kako su ovo duboke stvari. I kako mi neki puta preko njih samo pređemo bez veze. Koja je tu dubina, visina, širina, daljina? Kad samo malo zastaneš, kad samo malo razmisliš, ej, unaprijed nam je odredio tu utrku po isusu kristu šta to znači da niko nije beznačajan znači niko nije beznačajan ok i ako vidimo jednog velikog maratonca uzet ćemo taj jedan primjer apostola pavla veliki maratonat jednostavno on kršćanski život stvarno u njegovo vrijeme gledo je znači gledo je atletičare gledo je Ove, te rimske vojnike, gledao ove koji se bore na tim stadionima itd. i tako dalje i uzeo je to kao sliku na kojim bi mi način trebali živjeti. Znači, to je jednostavno vidimo kroz pismo na koji bi način mi trebali živjeti. Tako da vidimo da kršćanski život je trka i borba. Trka i borba. Ok opisuje svoju životnu trku za Isusa Krista i ispunjenje svog poziva kao onaj, kao, kao onaj koji trči da pobjedi i da svoji nagradu. I to jednostavno vidimo kroz njegov život, očito je kroz njegov život. Vidljivo je, znači vidljivo je imamo model duhovnog trkača, maratonca, maratonca gdje možemo naučiti puno toga kako se trči, kako ne odustati. Kako istrčati do kraja? Kako osvojiti tu nagradu koju nam je Bog odredio? Pavle isto sam kaže, ja ne trčim u prazno, kao, nego kao one koji ima cilj ispred sebe. Ne trčim uzalud, nego trčim da pobjedim. Da pobjedim. To je moja utrka. Trčim, ali trčim da dobijem, da pobjedim. Pavle isto kaže da je trčao k cilju nebeskoj nagradi koji ga je pozvao Boku Isusu Kristu. Nije trčao za vijenac koji je prolazan i raspadljiv, nego je trčao za vijenac koji je neraspadljiv i koji je vječan. Okay. Ova riječ vijenac koristi se u prvoj koričenima 9.25 i prevodi se na grčki kao Stefanos, na što znači kruna, ok, kruna. Inače, vijenac je bio prvenstveno oblikovan od e, zimzelenih grana i aludiran na nagradu koja se dodjeljivala prvacima atletskih natjecanja. Bili su simbol časti, triufa, zadovoljstva i slavlja. Okay. Ali Pavle kaže, to je raspadljiv vijenac. Mi ne trčimo za to. Mi ne trčimo za raspadljiv vijenac. Pavle je trčao za krunu koja je bila vječna za to je on trčao. Stefano znači kruna. Pavle trči za krunu. U Bibliji se spominju sedam kruna koji smo pozvani osvojiti. Hoćemo čuti sedam kruna koji smo pozvani osvojiti. To nas može ohrabriti da ne trčimo uzalud. Ništa nije uzalud. Uzalud je jedino onda kad počineš odustajati i kad jednostavno ne želiš ići naprijed. Jer nema stajanja. Ljudi mnogi misle, a ja sam stao. Nisi ti stao. Ili ideš naprijed ili nazaduješ. Nema stajanja. Ali Bog nas poziva da idemo naprijed. Naprijed. Ok. Postoje dvije vrste kruna u Novom uh, Zavetu. Ja, ja se nadam da ću dobro ovo izgovoriti. Diademe. To je kruna vladara. Stefanos je kruna pobjednika. Pobjedničke krune će nam uručiti pogoditi tko? Sam Isus Krist. Onima kojima Onima koji su pobjedili. Neće dati onima koji ne trči koji ne žele. Onima koji su pobjedili. Pogledajmo sedam kruna, pobjedničkih kruna koji smo pozvani jednostavno osvojiti. Ok, prva kruna, pobjednička kruna koju trebamo osvojiti vam je kruna života. Jakov 1.12. Kruna života pripada onima koji su ostali vjerni u kušnjama i koji su strpljivo podnosili nepravdu. Kada dođu kušnje, kada dođu kušnje, a one dođu i kušani smo, da li trčiš za tu nagradu? Da li kažeš, gle, os, e, sada ću trčat i osvojit ću tu nagradu. Proći ću ovu, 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 dionicu, jer želim osvojiti tu nagradu. Šta je nama na mislim, u mislima puno puta? Kad dođu kušnje. Puno puta se žalimo kako su kušnje, kako je teško, kako je ovo, kako je ono. Mi ne izbjegavamo stvarnost, ona je očita. Ali pitanje je šta mi uopće razmišljamo, šta govorimo, gdje je naš pogled, gdje je naš pogled. U koga mi gledamo? U okolnosti situacije ili gledamo u Krista koji je pobjednik, koji nas poziva da idemo iz pobjede u pobjedu. Ne iz poraza u poraz. Mi idemo iz pobjede u pobjedu. Druga pobjednička kruna koju smo pozvani osvojiti je kruna neraspadljivosti. Prva Korinčanima 9.25. Pripada onima koji su živjeli, slušajte ovo, disciplinirano. Znači, živjeti sa Bogom, na živjeti sa Bogom nije high life, nego biti disciplinirani. I zato Pavle uzima usporedbu i sa atletičarem, i sa borcima, i sa vojnikom, zato što su sve te to troje su disciplinirane osobe koji se discipliniraju jer znaju šta slijedi iza toga. Budi, ne, budi da nisi discipliniran, recimo primjer, treniraš i u subotu ideš van i dođeš u četiri jutra, a imaš utakmicu u deset. Ne znam baš kako će to ići. Ok, uh, di smo stali? I kaže, i koji su krotili svoje tijelo, koji su se uzdržavali od svjetski, svjetskih užitaka i naslada, kako bi ono najbolje od sebe, slušajte ovo, najbolje od sebe mogli dati kome? Bogu. Najbolje od sebe dati Bogu. Njemu ja dajem najbolje od sebe. Njemu. Zato što to želim. Nikome na to ne prisiljava. Bog te neće na to prisiliti. Bog će te susret u svojoj milosti potaknute ali te ništa neće prisiljavati. Treća pobjednička kruna koju smo pozvani osvojiti je kruna pravednosti. Druga Timoteju 4.8. Kruna pravednosti pripada onima koji čeznju za njegovim, slušajte ovo, za njegovim dolaskom i onima koji, ili onima koje ljube njegov dolazak. Ljubimo li njegov dolazak? Da li stvarno ga iščekujemo? Ako stvarno iščekujemo taj njegov dolazak iskreno, Nećeš ti voditi život bilo kako, nego ćeš ga voditi u strahu poštovanju, u strahu gospodnjem. A gdje je to danas? Ma, ćemo bem. Imamo još prilike, ima još mogućnosti. Za šta? Za šta? Znate da nam Bog govori kroz okolnosti. Znate da nas danas Bog govori danas kroz ove okolnosti šta se dešava. Zašto? Pa budi nas. Želi nas probuditi. Ljudi, ej, probudite se. Probudite se ne da bi bilo u nekom strahu non-stop nešto, ne, ne ej probudi se, ej, dođi sebi. Ustani, pokreni se, ja ne znam di da se pokrenem, Bože, jel te Bog stvorio, jel te Bog voli, jel Bog čuje tvoje vape. Okreni se njemu pa mu zavapi. Bože glej, imaš plan za moj život. Odredio si već naprijed djela ljubavi si pripremio za moj život. Otkri mi koje su to djela Otkri mi koje su to dijela. Ja želim stvarno ući u ta dijela. Želim činiti ta dijela. Ne da bi stvorio neku svoju ambiciju ili ono slavu, nego da se tvoje ime proslavi. Da se potvrdi tvoja riječ. I to će biti onah, ohra na ohrabrenje mnogima oko nas. Meni, tebi i tako dalje. Ok, četvrta pobjednička kruna koju smo pozvani osvojiti je kruna radosti. Prva sa lunjima 2019 pripada onima koji zadobivaju duše za gospodina onima koji svjedoče evanđelje svojim životima svojim djelima i ustima njihova žetva je radost znači ne samo ustima nego i djelima i svojim životima okay. peta pobjednička kruna koju smo pozvani osvojiti je kruna besmrtnosti otkrivenje 2.10. Ono pripada mučenicima koji su svoje živote položili za gospodina. Okay. Šesta pobjednička kruna koju smo pozvani osvojiti je kruna slave. Prva Petrova 5.1 i 4. Kruna slave pripada vjernim pastirima koji su ohrabrivali, poticali, podilzali druge ljude umjesto, umjesto da stoje i čekaju da im netko nešto da. Oni su otišli i oni su počeli davati. Ali ja vjerujem da je ovo za svakog. A ne samo da očekujemo da neko nešto nama da, napravi, nego jednostavno je da se mi počnemo otvarati za davanje. Da vidimo potrebe drugih ljudi. I da počnemo ih ispunjavati. Te potrebe, u stvari, Bog će ih ispuniti kroz nas. On ispunjava sve naše potrebe, raskošno prema svom bogatstvu. Ali da li smo mu dostupna posuda, kroz koju on može raditi i čini? To je isto pitanje. To je isto pitanje. Da li si mu dostupan? Kad smo potaknuti po duhu svetome, da li smo mu dostupni da iskoračimo i jednostavno da učinimo ono što on želi kroz nas napraviti? To je isto pitanje. Ili gušimo duha svetoga kada se on potakne? Pa ne znam, pa možda, pa ne znam kako ću i šta ću. Često puta smo po tom pitanju obeshrabrili, ne se pitamo da li to dolazi od nas, od koga to dolazi taj poticaj. Ali nikad nećemo naučiti ako ne iskoračimo, nikad. Kad iskoračiš onda možeš vidjeti. Da li je od tebe, da li je od Boga, onda možemo vidjeti, ali poslušati, poslušati kad nam dobimo taj pocjer, često puta molimo učini, htjenje djelovanje unutar mene. Bog to napravi zato što usliša, zato što je to njegova volja, hoće on to napraviti. I onda mi ustuknemo, jednostavno se povučemo nazad pa ne znam, pa ovo ono, pa iskorači. Ako ti je potaknuo, ako ti je stavio to na srce, iskorači. Ako nisi možda siguran, pitaj, gledaj, podijeli to s nekim. Hej, Bog mi je ovo stavio na srce, šta ti misliš? Pa možda ćeš dobiti savjet u vezi toga. Pa ćeš vidjeti i na taj način možemo vidjeti da li dolazi to od nas, da li, da li je to od, od naše tjelesnosti ili stvarno dolazi od njega. Ima i iskusnih ljudi koji hodaju sa Bogom i mogu prepoznati i tako dalje i ohrabrit nas da iskoračimo ili ne znam, da možda nije trenutak, nije vrijeme. Ok, gdje smo stali? Kada Kad zabudem ovo završio, sve ordenje ću je ovdje imati. Sve ordenje. Sedam Ok. Sedma pobjednička kruna koju smo pozvani osvojiti je kruna časti i poštovanja. Hebrejima 2, 6 i 8 stih. To je kruna časti i poštovanja pripada onima koji su u Kristu Isusu postali nova stvorenja. Oni koji se preobražavaju iz slave u slavu. Znači, iz slave u slavu. Tako da vidimo da spasenje nije završalo. Spasenje se dalje nastavlja. Kroz posvećivanje, kroz upoznavanje Boga, kroz čitanje njegove riječi, kroz slušanje njegovog glasa, kroz molitvu, kroz slavljenje, kroz zajedništvo, nastavlja se dalje, spasenje se dalje nastavlja. Ja sam spašen, haleluja. I to je to. Nije to to. Nemoguće je da te Bog pozvao samo da bude to je to. Samo da budeš spasen. Imaš svrhu. Zadnji put smo čuli. Pa ja možda nisam za to, ali imaš zašto te bog pozvao i tamo gdje možeš djelovati nemoguće je znači svi ovdje koji sjedimo znači svi imaju poslanje svi e, nema. svi imamo poslanje pa ne svi imamo poslanje svi samo je pitanje koliko ćemo biti otvoreni za to i koliko razmišljamo o tim stvarima naša preokupacija su danas naši životi naši problemi i tako dalje i tako dalje to je naša najveća preokupacija danas a treba bi Isus biti naša najveća preokupacija. Šta on misli? Kako da njemu dam i udovoljim njemu? Kako da mu dam svoje cijelo srce, ne polovično, dovuda ću ti dati ovdje, ti sada da ne dam, nego cijelo svoje srce. Okay. Od onog trenutka kad je Pavle pozvan u utrku, to nije bio njegov izbor, ovaj... I poslije kad ju je trčao, nije je trčao prema nekim svojim sebičnim ambicijama. Samo radi love. Nije radi toga trčao, ne. I radi nekog osobnog dobitka. Ili da bi se ponosio sobom, kako je on duhovan. Ne, uopće nije to. Nego on kaže, ako propovjedam radosnu vijest, to nije razlog da se ponosim. Pazite ovo, jer to mi je dužnost. To mi je dužnost. I ja o meni ako ne propovjedam. Ja o meni ako ne širim tu radosnu vijest. Ej. Malo. To jao može biti, recimo, možemo ovako reći, ono što je najvažnije. To jao može biti ono što je hitno. To je hitno, to je neodgodivo. To se ne može odgoditi. To mora ići sto na sat. I mi imamo svoj jao u našim životima. Znate da imamo svoj jao? Jao kolike računi. Jao ovo, jao ono. Jao za ću na posao. I to je ok. Jer zašto? I zato što nam je to važno. Zato što nam je to hitno. Zato što nam je to neodgodivo. Što ne može čekati. Nego moramo ići na posao. Mislim, ne moramo, ali, ali kad ono kasnimo, jao. Znate, ono kad zabrljamo nešto, jao. Tako je Pavle gledao na svoju utrku. Kaže, tam je dužnost povjerena, nisam ja izabrao. Sve radim radi radosne vijesti. Sve radim radi radosne vijesti. Pavle shvaća svoju utrku jako, jako ozbiljno. Jako, jako ozbiljno. Da je ona važna, da je ona hitna i kaže da je postao rob svima, iako je slobodan od svih, samo da pridobije što više ljudi. Znači, za kraljevstvo nebesko. Zato on trči. Za kraljevstvo ne radi sebe, da bi pokazao drugima kako je on duhovan ili kao ono što kaže, kako bi rekao, gle koliko ja imam otkrivenja i tako dalje. Ma ne, uopće se nije o tome radilo. Uopće se nije to radilo. Nije samo u pitanju dužnost, nego čast i privilegija koja mu je bila iskazana po obilatoj, slušajte, po obilatoj Božoj milosti, nezasluženo, nezasluženo, tako i nama isto, nezasluženo prema bogatoj znači, milosti, koja je bogata, velika. I na kraju svog života Pavle kaže, što se mene, što se mene tiče, moj život je već predan kao žrtva i došlo je vrijeme mog odlaska. Dobro sam se borio, završio sam utrku i sačuvao sam vjeru. Druga Timoteju 6.7. Kršanci ti život nije utrka na 100 metara krstvenošti život je maraton. I neki ga trče i znaju što znači maraton. Koliko je to teško. S obzirom da i danas živimo na zemlji ovdje još, možemo si postaviti pitanja za kim ili čim ja danas trčim. Šta sam si stavio to da mi bude cilj? Okej. Okay. Ovako kaže, obzirom da smo nekoć bilo duhovno mrtvi zbog svojih prijestupa i grijeha, živjeli smo u grijehu kao što živi svijet. Slijedili smo vladara zlih sila nad zemljom, istog duha koji je danas djeluje među onima koji su neposlušni Bogu. I mi smo živjeli među njima. Udovoljavali smo svoje tjelesnoj naravi i zadovoljavali požude svoga tijela i svojih misli. I u takvom smo stanju poput svih ostalih zavrijedili Boži bijes. No Bog no Bog. Pun milosti i svoje velike ljubavi spasio nas je i izbavi nas je od duha, od duha ovoga svijeta. Čitamo u Efežinima druga glava od 1 do 4. Iz ovoga možemo vidjeti da ne trčimo utrku u kakvu svijet trči. To nije naša više utrka. Kako utrku trči, se, to više nije naša utrka. Okay. Kako bi udovoljavali svoje tjelesnoj naravi, zadovoljavali svoje požude svoga tijela, svojih misli gledali samo na ono što je nama dobro, što je nama ugodno, što je nama poželjno za naše oči, to više nije naša utrka. Ako trčimo tu, na, tu utrku, mi smo totalno promašili cilj. Totalno. Mi totalno trčimo u drugom nekom smjeru. I pitanje je gdje će nas to odvesti. To je isto pitanje. Gdje ćete to odvesti? Okay. Kaže prva Ivanova 2 od 15 do 17. Nemojte voljeti svijet ni ono što je u svijetu. Tko voli, tko voli svijetu, njema ne, nema očeve ljubavi. Jer ono što je u svijetu, požuda tijela, pohlepa oči, ponosna i metak ne dolazi od oca. Ovaj svijet sa svojim požudama prolazi, a tko izvršava Božu volju, živi zauvijek. Živimo u svijetu, ali ne bi trebali biti od svijeta. Ne bi trebali dozvoliti da taj svijet uđe u naše život. I onda ćemo početi trčati tu utrku. Kako bi zadovoljili samo naše potrebe. Što ne znači da, da nećemo raditi i tako dalje. Nemamo ovo krivo shvatiti. Da ne idemo u neko, u neko ludilo. Nego jednostavno, gle. stvari je ja vjerujem puno puta naših prioriteta. Kako smo postavili naše prioritete? Koje nam je na prvom mjestu? Da li nam je Bog na prvom mjestu ostalo sve ide? Jer će Bog obećati da će nam sve ostalo nadodati. Sve će nam ostalo na dodat. Tražite njegovo kraljevstvo i njegovu pravednost. To bi trebali imati u našim mislima ispred sebe. Danas možemo trčati za stvarima iz svijeta, poput novca, karijere. Možemo trčati za ljudima kako bi zadobili njihovu naklonost, kako bi zadobili njihovu pažnju, kako bi zadobili njihovu ljubav. A ne, ali to su isto ti izvori. Znate, Daj mi samo da dobim tu pažnju od čovjeka. I onda kad te čovjek odbaci, razočaran si. Kad te čovjek odbaci, očajan si. A bezuvjetno smo prihvaćeni u Isusu Kristu. Bezuvjetno. Bezuvjetno smo prihvaćeni u Isusu Kristu. Gdje ideš sa time kad te čovjek odbaci? Gdje ideš? U očaj, u žaljenje. U šta ideš? Puno puta čovjek krene u, u, u nešto što uopće nema veze sa vezom jednostavno otiže od boga ok kad dostignemo te svjetovne ciljeve osjećamo se pobjednički je tako kad imam neku želju i ta mi se želja ostvari nije pogrešno gledajte nije pogrešno ali kad mi se ta želja o stvari, osjećam se pobjednički, osjećam se ispunjeno, zadovoljno, ali to su u većinom stvari koje su raspadljiv vijenac na našoj duši. To je raspadljiv vijenac na našoj duši. Zato što ne može u potpunosti zadovoljiti kao što Bog može zadovoljiti. Zato što će s vremenom postati praznina unutar nas. I koliko god je budeš pokušavao ispunjavati svjetnovnim stvarima, tjelesnim stvarima, bit će možda malo, ali jednostavno opet će isparit i opet ćeš biti prazan. Jedino koje može ispuniti svaku našu potrebu je on. On. On je naš veliki pastir. U njemu mi ništa ne nedostaje. Znači, on je moj pastir. Ali, to se neki puta uči. Znači, ne ide to preko noći. Neki puta moramo učiti. Neki puta neke stvari moramo proći da bi razumjeli, da bi shvatili da jednostavno nemaju vrijednost, da je to takva bižuterija. I nekad smo se time ispunjavali. Mislili smo da će nam to donesti zadovoljstvo. Mislili smo da će nas to ono, usrećiti itd. i tako dalje. I onda smo vidjeli na kraju da je to sve nestalo, da nema ništa. Ali ono što imamo u njemu je najveće bogatstvo. Najveće bogatstvo. Ok idemo dalje. Sve ove trenutne stvari nas mogu početi izvijati. Izvijati naš život i počet ga deformirati. Moći će doći do deformacije. Znate što David kaže? David kaže da se svojom dušom privija uz Boga. Jer kad se ja svojom dušom privijam uz Boga, jednostavno dolazi do transformacije mog unutarnjeg čovjeka. Mog srca, mog pogleda, mojih misli. Iz dana u dan trebalo bi sve više-više postaviti poput Isusa Krista. Ako mu dozvolim, ako stvarno svoju dušu privijam uz njega, doći će sto posto do promjene nećemo biti više kao što smo neki puta bili jednostavno zato što će se doći do obnove našeg uma mi nemamo u potpunosti obnovljen naš um. I to vidite, znate kako vidimo da nisu nam umovi obnovljeni? Kad se dođemo u neke određene situacije. Onda vidiš na koji način ti razmišljaš i o čemu razmišljaš. Znate, ne, ne izreagiramo odmah na tu Božju riječ. Nije, nije obnovljen um. Ali imamo priliku obnavljati svoj um Božjom riječu, razmišljati o njemu na svim putavima svojim, Razmišlja o meni, razmišljaju o Božjoj riječi. Ok. Gdje smo stali? S vremenom postanimo prazni, nezadvoljni, jer samo u Isusu imamo rijeke Žive vode. On je neprestudni izvor, on se obnavlja svako jutro. <kuh> Odmah jutro kad se digneš, izvori se obnavljaju. Sve što ti je potrebno za taj trenutak, za taj dan. Jednostavno izvori se dođi na te izvore, dođe na te izvore, napoji se ispuni se. Neko će reći, pa gle, ja to radim, a okolnosti su i dalje iste. Moj život i dalje se ništa nije promijenio. Da, možda je to i istina, ali jednu stvar ćemo, moramo znati. Znate koju stvar? Drugačije ću nositi te stvari. Nosit ću ga u njegovoj snazi. Neću više ići u svoje snazi. U tim okolnostima ne možda sam nekad kuko, a danas mogu slaviti u tim okolnostima. Ne znači da će se odmah promijeniti. Ali mogu proći kroz te stvari mogu izaći kao pobjednik, mogu imati svoje svjedočanstvo u životu s kojima ću ohrabriti drugo. Rekli su, bio sam u ovoj situaciji, prošao sam, zato što je on Bog, Bog proboja. On je Bog, Bog proboja. Je li Bog za nas? Je li Bog za nas? Je. Amen. Bog je na, za nas. Jesi na njegovoj strani? Jesi na njegovoj strani? Ako si na njegovoj strani, ja vjerujem da jesi. Znači da probijaš sa njim. Kad on probija, probijaš i ti sa njima ako si na njegovoj strani. Svakog tvog neprijatelja, svaku tvoju životnu situaciju probijaš ako si na njegovoj strani. Mi često zazivamo Boži pravedan sud na, na nekoga, odnosno u neke određene situacije, pogotovo u odnosima, ali Bog je pravedan, ima pravedan sud i prema nama. I ona može pokazati neke određene stvari. I ovdje se imao ti svoju neku reakciju gdje nisi postupio kako treba, ali najbolje stati na njegovu stranu. Kad dođu te stvari, te, kad se nađemo u takvim okolnostima. Ok, gdje smo stvali? Tri neprijatelja koji nas zavode u našem trčanju. To je svijet, Sotona, naše tijelo, naša pala priroda. To je ono što nam želi iskrenuti fokus i pažnju naši problemi, naše životne situacije. To nam želi iskrenuti pažnju. To postaju tereti. A tamo u Hebrejima kaže odloži taj teret. Odloži taj teret i počni trčati utrku koja je pred tebe. Kaže bacimo da bacimo svu brigu na njega. Imaš brigu, imam brigu, bacim na mene. Daj mi tu brigu. Šta te to brine? Znate da svaki put kad uzmemo Onu uh, brigu ko, za koju bi se Bog trebao pobrinuti. Da mi uzimamo na sebe lažnu odgovornost. Da li mi možemo nositi stvari koje Bog može nositi? Ne možemo. Ne možeš sigurno. Možeš možda jedno vrijeme pokazati da si frajer, ali s vremenom ćeš okopniti i ćeš se. Zato kaže, je, baci na mene, pa ja se brinem. Baci na mene svoju brigu. Pusti to. Ja ću ti pokazati za šta si ti odgovoran. Ok. Svatko ima svoj poziv. To smo rekli. Znači nije jedna utrka, nije uzalud. Svatko ima svoju poziv, svatko ima svoju stazu. Nitko ne može trčati moju utrku, ja ne mogu istrčati tvoju utrku, samo ti to možeš. Ja mogu sa Bogom kao što ti možeš sa Bogom. Sami ne možemo. Ok. Ok. Ti si zabran... Ja sam izabran, svi smo izabrani prema njegovoj volji i njegovoj odluci. Sa jedne strane tr imamo, trčimo za stvarima koje Bogu uopće nisu primarne, a sa druge strane znamo se uspoređivati sa drugima koji imaju svoju utrku. Okay. I svoju stazu u kojoj mi trčimo, u kojoj nam se Bog pozvao, znate šta mi smatramo nedostojnom. Smatram ma kakva je ova staza koju ja trebam trčati? To je nikakva staza. I ne želimo trčati odnosno možda nesvjesno odustajemo od utrke koji smo pozvani na taj način. Okay. Uspoređivajući se sa drugim, jel možda imaju pomazanje, jel možda imaju uspjeh ili ne znam šta, jel su sposobniji nego ja ili ti ili kako god sami sebe mi možemo izbaciti iz utrke. Ja neću trčati. On je sposobniji i tako dalje, tako dalje. U kojem nas je Bog pozvao? Jer smatramo sebe manjem vrijednim u odnosu na njih, na nekoga drugog. Njega gledaju tisuće lajkova ima. Znate da sad sam nedavno čuo jako dobru poruku o, o idealopoklonstvima. Znate da ljudi koji čeznu za, za tim lajkovima, da se na taj način samo poštuju, da im je to znak da, da su poštivani. Znate? A to vam je neki puta, ako čovjek ima osjećaj manje vrijednosti, jako velika borba unutar. I na temelju toga on cijeni svoju vrijednost. Ako imaš 32 pogleda, a nemaš tisuću, i ako sebe mjeriš po brojkama, neće ti biti lako ali se ona moraš zapitati šta je moja vrijednost u brojkama ili je moja vrijednost u onome što je isus krist učinio za mene na križu toliko nas je bog volio koliko je volio svog sina isusa krista toliko nas bog voli i kako onda možemo na taj način obrazređivati jednostavno tu žrtvu smatrajući sebe manje vrijednim zato što neko ima sto lajkova više Nažalost, neki ljudi to prolaze. Bore se s time. Zato što ima osjećaj manje vrijednosti. Ok. Gdje smo stali? Poput Izraelaca koji su sebe usporedili sa ljudima koji su vidjeli kad su izviđali obećanu zemlju. Tamo u brojivima. 1325-33. Njihovo izvješće je zbog onoga što su vidjeli i sebe usporedili sa tim ljudima je bilo negativno. Negativno je bilo. Oni su bili jaki, divovske rase, a mi sami sebi izgledamo ko skakavci. A tako kaže da su izgledali oni i njima. Znači, ako vjeruješ da si skakavac, onda ćeš biti skakavac. Vrlo jednostavno. Ako vjeruješ da si Bože dijete, njegovo prekrasno remek dijelo, onda si to. Kaže u izrekama 23.7, jer on je onakav kakav u sebi misli. Ako ti misliš da si to, da si neuspjeh, da si promašaj, tako ćeš ići kroz život. Tako si i formirao svoje uvjerenje, ali to je laž. To je laž. Jer da to je istina, onda ne bi niko bio ovdje od nas. Da je to istina. Ma ko pa Boga to ne interesira. On vidi što je u našim srcima. Točno vidi. Okay. Još jedan prijevor. Jer, jer kako misli u, dušu, u duši svoje, takav on jest. Ili ovo je još bolje. Jer on misli samo na sebe. to je on, Šta ti misliš o sebi? Da si nesposoban bezvredan poput skakavca, poput kaktusa, šta misliš o sebi? Šta, šta si ti? Šta misliš o sebi? Ako tako misliš o sebi, znači fokus, znate koji je fokus u ovoj priči? Ja, ja sam fokus o ovoj priči. Krista ovdje nema. Jer da je ovdje Krist, onda bi sve, sebe vrednula po njegovoj riječi, odnosno ono, po toj istini, ono što je kaže šta je njegova istina. I to je isto. Bez obzira kako se ja osjećao, bez obzira kako se ljudi odnosili prema meni, odbacili me, možda se neće složiti sa mnom, šta god, šta god da je, ali Bog me voli. To ne znači da, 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 da ćemo raditi šta hoćemo i ponaša se bez obzira. Ne, ne, ne. ne. Nego jednostavno bit će trenutak kad se, kad se ljudi neće složiti sa nama, kad će nas odbaciti. Ali ja znam kome mogu ići, koje me bezuzetno voli i ljubi. Možda će me Bog tu prosvjedočiti sa istinom i reći ćeš, glej, tvoje misli nisu moje misli. Kojiš? Pa ja, tvoje misli nisu moje misli. Okej. Okay. <clears throat> na taj način odabirem put i način kako ću ja živjeti. Ok. Ali treba bi jednostavno ići onako kao što je Isus Krist rekao. Ja sam put, istina i život. To je moj put. To je moj put. Ono što je Isus napravio. Ta istina, znači, tko je on je i ono što je učinio za mene i nadilazi i moje osjećaj oslobađa me, oslobađa, slušajte, oslobađa moja duhovna pluća. Oslobađa moja duhovna pluća, moj kapacitet, protočnog svetog duha u meni, jer kod trčanja je bitno i da dišem, da znam disat. To mi oslobađa, da ja mogu stvarno istrčati tu utrku. Da kad dođe uzbrdica, pa kad se zapušem, pa kad duh sveti zapuhne kroz mene, otvori mi pluč i ja to preletim. A. Super. Neka, hvala Bogu. Okej. Okay. Ja vjerujem da mi danas ne vidimo koliko smo usredotočeni na sebe. Jo, jako. Ja, ja i ja. I to s vremenom postaje idolopoklonstvo i počinjemo sami sebe obožavati i na kraju imamo samo obožavanje. E, nije to idolopoklonstvo. Idolopoklonstvo je kad se nekome klanjamo nekom kipu. I, i to je idolopoklonstvo, da. Ali mi se danas ovdje ne klanjamo nikom kipu. Nego je pitanje koji su idoli našeg srca ovdje. Kome se mi ovdje klanjamo? Da li smo na tron svoga srca stavili Isusa ili sebe? Okay. Gideon je lijepa slika ovaj, uh, kako je on sebe uspoređivao, rekao je da je beznačajna osoba. Ono, ono našao se u takvim okolnostima sa Midijancima kad se Izrael našao normalno Znala se zašto su našli, zato što su štovali lažno tamo bogove i onda okolnosti su bile kakve su bile, ali jednostavno on sebe je vidio beznačeni Šta ja mogu napraviti? Sjećam se kad je nekad Bog neke stvari radio, a šta ću ja tu? Tu malo nešto, tu pšenicu mlatim, šta je znam? Šta je znam, šta ću ja? Kojiš? Ali dolazi ono, anđeo i kaže, ej, ohrabri junače. You talking to me, you talking to him. O, hrabri junače. A ko je hrabri junak? O, hrabri junače. Ti si hrabri junak. Ono što ja vidim u tebi je ti ono što ne vidiš. A ono što ja s tobom mogu postići, napraviti, nemaš pojma. Sa mojom Milošu. Sa mojom Milošu. Okej. Okay. Bog je taj koji ga je pozvao u njegovu utrku koja je bila namijenjena. Bog ga hrabruje da će biti sa njim u toj utrci, da će mu dati pobjedu nad njegovim neprijateljima koji su tada bili neprijatelji Izraelaca, Midjancima. Tako da i nas Bog hrabruje. Ej, hrabri junače, hrabra junajko. <laughs> Ili kako već, hrabra junajko. Uviš. <laughs> Okej. Okay. Previsoka, previsoka, ovo pre, previsoka je cijena plaćena kako bi sebe smatrali beznačajnim, bezvrijednim, previsoka je cijena plaćena. Moramo po promotriti i pogledati križ puno puta, da ne bi tamo što Pavle kaže u Hebrejima, da ne bi klonuli duhom, da ne bi odustali, da se ne bi obeshrabrili da promotrimo da pogledamo da je isus skrsno uznesen da je sjeo bogu desne strane i da zagovara sada za nas promatramo onoga tko je ovaj svijet njega promatramo zadivljeni smo s njim svako je vrijedan u božjem oči, jer smo njegovo djelo stvoreni u isusu kristu sve što je bog stvorio je dobro amen Bog Pok je pokazao koliko nas voli. Bog Pok je pokazao. Isto tako Pavle kaže Timoteju, druga Timoteja 2.5. Isto tako sportaš ne dobiva nagradu ako se ne natječe po pravilima. Okay. Znači da postoje neka pravila. Mogu trčati svoju utrku i laktariti se. Jednostavno biti zavis, zavidan zbog toga. I počinjem laktarenje. Počinjem na neki način dokazivati da imam svoju vrijednost i naravno počinjem laktarenje. Počinjem nekoga izguravati, počinjem mu govoriti kako ne valja, počinjem nalaziti njegove slabosti. Vidiš da ovo, vidiš da ono, tako dalje, tako dalje. A Boga je pozvao, a Boga je pomazao. Ne govorimo o, o ljudima koji su sami sebe postavili na poziciju nego ljude koji je Bog pomazao poput Davida koje je on odlučio da jednostavno budu na toj poziciji. I David je morao proći svoju školu, nije bilo lako. Ja i ti moramo smo prošli svoju školu, ali ćemo i dalje prolaziti. Sve, sve zavisi kako rastemo. Bog ob oblikuje naš karakter, ali to ima cijenu, to nije lako. Bog nam je dao pomazanje besplatan dar, nezasluženo, ali karakter se izgrađuje. Neko će reći ja imam pomazanje, imam taj, taj dar, ali uz to ide i karakter. I to isto moramo naučiti. Znate, to je isto još jedna, jedna škola sa Bogom. Kaže Pavle, <clears throat> neki puta neki se ljudi laktare kako bi postigli svoj cilj. U biti kako bi dokazali da ja vrijedim, da ja vrijedim. I onda normalno počinje laktarenje. Kujiš, ono. Niti jedan trkač dok trči ne udara ovaj pored sebe, jer to nije po pravilima i ne bi trebalo. Kaže Pavlo Timote, ti bi plemenitu bitku vjere. Prva Timote ti 6.11. Što znači trči časno svoju utrku koju ti je Bog namijenio. Pobožno, pošteno, požrtvovano, pravedno, ponizno, revno. To je tvoja utrka. To je tvoja utrka. Neki puta mi ne vidimo utrke drugih ljudi, ali Bog vidi. Nećete vidjeti neke ljude da možda stoje ovdje. Znate, neke ljude nećete vidjeti. Ali ja znam neke ljude koji jednostavno, ej, Bog vidi njihovo srce. Bog vidi ono što oni rade svojim braćima i sestrama. Govorimo ono dobro što rade, ne ono loše, nego ono što je dobro koji su na ohrabrenje i kad ga nazoveš, on ti je spreman doći tu. Spreman ti je pomoć. Postoji takvi ljudi koji trče svoju utrku. Nisu svi ljudi vidljivi u svojoj utrci. Neki su isponirani, neki stvarno jesu, ali nisu svi. Ali Bog vidi one najmanji ud i ono što on radi za njegov narod. I to je ono što smo već puno puta čuli, bitan kotačić, jer bez njega neće ići stvari ja bi, ali bez njega neće ići stvari. Ključan je i bitan je u našem životu, u i crkvi, i u kristovom tijelu. Ok. <clears throat> Pavle ovdje postavlja pitanje, zar je Krist razdijeljen? Raz, li je Krist razdijeljen? Kaže ovako, svi smo mi samo sluge, a radimo svaki od nas ono što nam je namijenio Bog. Jedan sije, a jedan zaljeva znači da svatko ima svoju ulogu u Božoj, ovaj, u Božoj, obitelji. Mi smo obitelj, mi smo Božja obitelj. Ko čini da raste? Bog čini da raste. Znači, Bog čini da raste. Ok. Onaj koji sije i onaj koji zaljeva ima isti cilj. I svako će primiti nagradu prema uloženom trudu. Ni jedan trud u Isusu Kristu nije uzaludan. Niti jedan trud. Rodit ćemo Išmajla puno puta. Zato što ćemo isti u svojoj tijelosnoj, paloj prirodi. To će se desiti. A to se najčešće dešava. Znate zašto se dešava kad, zašto rađamo išmaela? Zato što nismo strpljivi. Abraham nije bio strpljiv. Nije čekao na Božje obećanje kad se trebalo ispuniti, nego jednostavno uzeo stvar u svoje ruke. Tada rađamo išmaela. Prije vremena prije vremena uzmemo stvar u svoje ruke. Ja imam pomazanje i onda kreneš. Hvala Bogu na pomazanju. Ali postoji Božji trenutak, Božji čas kad on promovira. Tako je rekao Jošu isto. Još vam je bio u sjednji Mojsija. Do trenutka kad mu nije rekao, sad ću te uzdići u, u Božem narodu. Ali do tada je prošlo, hiha, ho. Ok, Bog ima svoj trenutak i svoje vrijeme. ok. Uh, mi zajedno radimo za Boga, a najvažnije od svega je to da Bog čini da rastu u stvari. Znači to je prva korinčanima tri od pet do devet ništa ne raste ako netko ne sije i poslije ne zali. Je tako mi imamo svoju odgovornost a Bog ima svoju odgovornost. Ako se trudiš, ako se trudiš izbaciti i laktariti sa onim koji ovaj, sije, ja te pitam, ti koji zaljevaš, šta ćeš zaliti? Šta ćeš zaliti? Samo beton, šta ćeš zaliti? To je isto pitanje. Ali ako ja gledam njega kao svog suradnika, ja i on možemo puno toga zajedno napraviti. Mi ćemo napraviti svoj dio, a Bog će u svojoj milosti učiniti da to izrast. Okej. Okay. kažete jel smo mi neki supermeni pa ali nismo supermeni, da li smo ljudi sa svojim slabostima koje imamo. Znači u našoj utrci dok mi trčimo znači bit će padanja, biće će povreda, biće će obeshrabrit se, bit će razočarenja. I zašto nam je ovo bitno ovo? Ovo je bitno. Našu utrku ne mogu trčati bez odnosa sa Isusom. To nemojmo zaboraviti. Bez odnosa sa Isusom utrku će jako teško biti trčati. Trčim svoju utrku, ali imam odnos sa njim. Trčim svoju utrku i imam ispred Isusa. Trčim svoju utrku i prva ljubav je u mom srcu. Trčim svoju utrku. O imam odnos sa njim. Njega sam stavio ispred i nje, prva ljubav je u mom srcu. To je istinska utrka i prava utrka, bez njega, jer oni on je sam rekao, bez mene nećete moći ništa učiniti. Bez mene nećete moći. On je naša vjera, on je naša nada, on je naša ljubav u našoj utrci. Samo on njega trebamo imati ispred sebe i uz njega se privijati iz dana u dan sve više i više sve više i više i trebamo imati taj odnos sa isusom jer neke utrke tako znaju iscrpiti da jednostavno treba nam ono što smo rekli obnova našeg unutarnjeg čovjeka treba mi to trebam doći kod njega kaže kad su rimski vojnici se odmarali obnavljali su svoje štitove, popravljali su ih od borbi jer su bili oštećeni. Tako i mi kad trčimo, kad se borimo, negdje dođe, negdje smo načeti. Trebamo kod nje, treba nam njegova obnova. To vidimo da, da rimski vojnici, šta nam to govori? Da rimski vojnici kad nisu bili u borbi, oni su, nisu bili pasivni. Oni su obnavljali svoju opremu kojim je bila potrebna za danju borbu. Jer ukoliko nisu, mogli, nisu, obnavljali tu svoju opremu, jednostavno taj štit se mogu raspasti. Samo tako. Tako i mi isto. Kad se nađemo u nekim borbama, gledaj, borbe iscrpljuju. Moramo ići kod njega. Treba nam ponovo obnova zato što ako hoćemo nastaviti trčati, nastaviti se boriti, treba nam obnova. Trebamo se obnoviti. Ok. O, kako nam je bitan taj štit zvjere, odnosno taj štit, kaže tamo Pavle, to je jedan dio bojne opreme. Znate da u Efežanima 6, glava 6, imamo bojnu opremu. Pitanje je da li smo je stavili na sebe. Ako nismo stavili na sebe bojnu opremu ako je ne stavljamo, u biti ne bi je trebali uopće niti skidati, jer smo pozvani u borbu. Htjeli mi ili ne htjeli, u borbi smo. Što prije shvatimo da smo u borbi, bit će nam dobro. Ok. Kaže, a iznad svega uzmite štit vjere kojim ćete moći ugasiti sve ognjenje strijele džavla. Efežanima 6.16. U Isusu mi se odmaramo i obnavljamo za utrke koje su ispred nas. Isto tako, dok trčimo, dok trčimo, ovisimo o njegovoj milosti. Zašto ovisimo o njegovoj milosti? Zato što po njegovoj milosti raste snaga naša salam 89 devet to je rekao david ja trčim želim trčati ali jednostavno po njegovoj milosti raste snaga moja da istrčim tu utrku želim osvojiti tu nagradu okay. mogli bismo ovako reći da je ovo slikovito ovo da po njegovoj milosti raste snaga naša to je naš slučaj to je naš nebeski napitak energetski nebeski napitak kad ga cugneš, ide. Pičiš. Koji nam daje sposobnost, koji nas jača i daje da budemo predani jednostavno utrci koju trčimo. Kaže da Bog može obilato izliti na nas, obile svoje milosti, one milosti, one vrste milosti koja ti je potrebna za svaki trenutak tvoga života. Može zavapiti za njemu. Treba mi mir. Mnogim ljudima trebaju mir. Treba mi mir. Bez milosti nema mira. Milost i mir. To je ono što Pavle pozdravlja. Milost i mir. Ja bi mir, ja bi mir. Bože, daj mi svoju milost. Jer mi treba taj mir. Jednostavno sam unutar sebe razapet. Puno puta su ljudi unutar sebe razapeti. Jednostavno, istrošeni. Ali često puta nije bitno, nije bitno Stavlje, mnoge stvari ljudi su stavili po tepih. Ma nije bitno, Če, ma, idemo naprijed. Ja pitam jednu stvar, i od, da li ste vi neki, neke stvari razriješili, ne da kopamo po sebi, nije uopće stvar kopanja po sebi, nego jednostavno, da li smo neke stvari iskreno predali Bogu, pokajali se za to i oprostili tamo gdje je trebalo oprostiti, pokajati se, da li smo to napravili neki puta ili, ma nije bitno, Znate ono, lupi me ovdje, pa me sad lupi tu, nije mi ništa. A unutra bijes, a unutra ljutnja, a unutra gorčina, a unutra neki puta i mržnja. Budimo iskreni pred Bogom i reci mi, gle, ovo me povrijedilo, ovo me stvarno, ne znam, obeshrabrilo i stavi to pred Boga. Ok. Odnos i naša ovisnost o Kristu je, i njegove milosti su naša duhovna krila, vjetar u leđa, da se probije, da se savlada i da se osvoji. Ovdje je govornik napisao zaključak. Ništa neću osvojiti ako ne počnem trčati. Kada trčim, ne trčim uzalut, nego trčim da, da, da dobim, da pobijedim trčimo da dobijemo nebesku u nagradu koju nas je Isus obećao i koju nas je Isus pozvao. Amen. Amen. Koliko ću dobiti lajkova? Ništa. Ništa od lajkova. Koliko ću lajkova da dobijem? Ok. Ajmo se ukratko pomoliti, a? Okay, slavimo ti, Bože. Bože, hvala ti za tu čast i privilegiju koju ima da si nas predodedio, pozvao da, da trčimo utrku za Kraljevstvo nebesko, oče moj, Bože moj. Hvala ti da ne trčimo uzalut, nego trčimo za nagradu za krunu koja, koja je vječna, oče moj Bože moj. Ne trčimo za raspadni ovoga svijeta i ono da udovoljimo sebi Isuse Kristi, nego trčimo za, za, tu krunu koja dolazi od tebe. To je pobjednička kruna, oče moj Bože moj. Bože, ja te molim stvarno, tu gdje smo stali, Isuse kriste. tu gdje smo odustali, oče moj, da, da stvarno u svojoj milosti, izli tu vrstu milosti koju vidiš da je sad potrebna da, da tvoj narod počne trčati tu utrku da počne trčati taj poziv, da počne trčati tu svrhu, da počne djelovati, oče moj, Bože moj, ne samo unutar crkve, nego i u ovom svijetu blagoslivljamo. hvala ti da je svako pozvan, da svako ima svoju utrku i ja blagoslivljam svakog ponosob, oče moj Bože moj. Svaku njegovu stazu Isuse Kriste, pomazanje, poziv koje je na njemu, poslanje u Isusovo ime, ja blagoslivljam svakog trkača, oče moj Bože moj, za kraljestvo nebesko danas, oče. Nek se izli to pomazanje, oče moj Bože moj, da se krene u tu utrku Isuse Kriste, u to osvajanje, oče moj Bože moj molim te u Isusovo ime. Neka bude razvezano sve ono što nas je svezalo Isuse Kriste, što ne dolazi od tebe. Sve riječi koje su nas svezale, oče, problemi, situacije, sve što nas je svezalo, neka bude u Isusovo ime razvezano, oče moj, Bože moj. Neka se na pune pluća, duhovna pluća Isuse Kriste za utrku koja stoji pred nama. Molite, po svojoj milosti daj nam u strajnosti, oče moj, Bože moj, da naš pogled bude uprt u tebe, Isuse Hriste, da gledamo u tebe, Isuse Hriste, da mislimo o tebi, Isuse Hriste, da imamo odnos sa tobom, da trčimo sa, sa, sa ljubavlju, sa prvom ljubavlju, Isuse Hriste. Molimo te, oče moj, Bože moj, hvala ti, Isuse, Hvala ti Isuse da si s nama u toj utrci, da nas bodriš, da nas hrabriš, da nas potičeš, oče da nas osposobljavaš, oče moj Bože moj, da nas stavimo ići naprijed. Da pustimo ono što je iza nas, Isuse Kriste. Neka bude iscijeljena svaka rana Isuse Kriste ovoga jutra. Svaka rana koja je zadobivena, oče moj Bože moj, ja molim. Tvoje pomazanje sada na tu ranu Isuse Kriste. Tvoje iscijeljenje na tu ranu o Isuse Kriste da ta rana bude iscijeljena, da ta rana bude treba predana tebi, Isuse Kriste. Molim te u Isuse ovo ime. Molim te za tu slobodu, Isuse Kriste. Od svake svezanosti, Isuse. Svake svezanosti, oče moj Bože. Tamo gdje smo se riječima svezali, da ne mogu, da sam nesposoban, da sam glup, Isuse Kriste, neka bude slomljena sila tih riječi, duha koji stoji iza tih riječi. Mi objavljujemo da smo dobili duha vjere, Isuse Kriste, Duha ljubavi, duha snage, duha razboritosti. Tako smo duha dobili, Isuse Kriste, Duha posinjenja kojim vičemo Aba Oče. Tako smo duha dobili, Isuse Kriste. Ne duha ropstva, da bi bili u ropstvu, Isuse Kriste. Ne da bi bili u ropstvu i sili ovoga svijeta, jer smo oslobođeni od ovoga svijeta, Oče moj, Bože moj. To je ono što objavljujemo na Tvoj narod, Isuse Kriste. Hvala Ti, Isuse, da si došao osloboditi oni koji su zarobljeni, Isuse Kriste. Neka bude u Isusovo ime srušeno svako idolopoklonstvo u našim srcima, oče moj Bože moj. Neka bude svako idolopoklonstvo razotkriveno i predano tebi Isuse Kriste. Neka bude svako idolopoklonstvo neka se odreknemo, oče moj Bože moj. Neka stavimo tebe ponovo na, na tron našeg srca Isuse Kriste. Da naš ego, naše ja, oče moj Bože, bude uklonjen u Isusovo ime, oče moj. Hvala ti, Isuse, Hvala ti, Isuse, da si ti u kontroli, da ne moramo brinuti, da ne moramo strahovati da imaš svrhu, da imaš svrhu za naše živote, nego da ti se možemo predati u sigurnost oče moj Bože moj, u Isusa ime molimo. Hvala ti Kriste, hvala ti Isuse Kriste. Neka budu oslobođene noge za trčanje, za duhovnu utrku koja stoji pred nama. U Isusa ovim danima, oče moj Bože, mi to molimo, mi zazivamo tvoje ime Isuse Kriste sada na svaki um, na svaku emociju, volju, oči, na duh, na tijelo Isuse Kriste. Objavljamo potpunu slobodu u Isusovo ime, oče moj, Bože moj. Tvoje pomazanje, mesijansko pomazanje Isuse Kriste. Na nas kao crkvu, na, da budemo stvarno ti koji će trčati, oče moj, Bože i koji će istrčati svoju utrku Isuse Kriste. Neka bude uklonjen svaki ponos u imenu Isusa Krista da se oslanjamo na sebe, oče moj, naše sposobnosti, naša sposobnost dolazi od tebe, naš uspjeh dolazi od tebe, Isuse Kriste. Slavimo te, slavimo te ovoga jutra, veličamo te, Isuse Kriste, želimo ti reći hvala, hvala ti da nas voliš, da nas ljubiš, da nas ti zabro prije postanka svijeta u svoje milosti i u svoje dobrote, oče moj, Bože moj. I zato neka tvoje ime ovoga jutra bude proslavljeno kroz tvoj narod i svaki u tvoga tijela, Isuse Kriste. Amen, amen, amen.